jedincima i narodima, u kojem vladaju nejednakost i socijalna nepravda, u kojem su nevina djeca žrtve ratnih sukoba, različitih vrsta zloupotreba i gladi, nad kojima je svakodnevno nabijena nuklearna pretnja. Iako zabrinuti ne gubeći nadu, molimo se bitvenskom bogomladencu da prosvijetli tamu i okrene dobre one koji drže poluge moći u svojim rukama. Ne bojmo se! Umjesto ovozemaljskih briga i straha, molimo se da mir Boži danas ispuni naša srca. To je mir koji nije pasivnost i ravnodušnost, nego dinamična, stvaralačka i povrh svega neprestano aktivna sila koja ima moć da preobražava, kao i da donosi spasenje, ne samo nama, već i ljudima oko nas. Blagodatno iskustvo svetog Serafima Sarovskoga svjedoči, steci duh mira i tada će se hiljade oko tebe spasti. Bog koji je sa nama Emanuel jeste upravo taj mir koji dolazi, mir Carstva Nebeskoga. Takav mir se svakako ne može poistovjetiti sa nekadašnjim, sadašnjim i budućim pokušajima ostvarenja mirotvorstva na ovoj zemlji, a koji ne podrazumijevaju odnos u čijem je središtu trojični Bog. Hristov mir je jedinstven jer je zasnovan na izrecivoj i nesplatljivoj ljubavi Oca Nebeskog, koji tako zavole svijede Sina svojega jedinorodnoga zao, da niko ko vjeruje u njega ne propadne, nego da svako ima život vječni. Bogo čovjek Gospod Isus Hristo se dakle rađa od Djeve Marije kako bi umro na krstu i vaskrsao je iz mrtvih darujući mir i blaženstvo vječnog života svekolikoj tvari. Ovakvu stvarnost za dobijanje mira koji pobeđuje grijeh i smrt, draga djeco duhovna, mi doživljavamo ne samo danas na pravdi proždestva Hristovog, već i svaki put kada se samiramo našim svetim hramovima na božanstvenu liturgiju i kada se pričešćujemo živim Hristom. Slaveći današnji praznik, pomolimo se da srca naša postanu bitlemska pećina u kojoj se rađa Hristo, Sin Boži, kako bismo i mi, obasjani svjetlošću vitlemske zvijezde, prosvjećeni mudrošću mudraca sa istoka, nadahnuti Duhom Svetim, koji je osjenio majku nad majkama i umirio nemire pravednoga Josipa, smjelo klicali na sve četiri strane svijeta, objavljujući dolazak onoga koji nas spasava. Mir Boži, Hristo se rodi. Mir Boži, Hristo se rodi. Mir Boži, Hristo se rodi. Recimo svijet svi duše.